U sjevernim dijelovima Europe prevladavaju slični vremenski uslovi kao i u našoj zemlji, nešto stabilnije i sunčanije samo na jugozapadu kontinenta. Ciklona koja se iz zapadnog dijela Sredozemlja premješta ka istoku Europe značajno utiče na vrijeme u našoj zemlji. Još prije podne jačine oblačenje je zahvatilo većinu krajeva naše zemlje. Bosni je donijelo uglavnom snijeg, a Hercegovini kišu. Sutra možemo očekivati pravu zimu. U Bosni će padati snijeg umjerenog ili jačeg intenziteta. U Hercegovini će biti oblačno sa kišom koja možda se ledi pri tlu, stoga ne bi trebali isključiti ni snijeg. Zbog jačeg sjevernog vjetra na planinama su moguće i snježne vijevice. Dnevna temperatura zraka će se kretati od minus 7 do 1, na jugu zemlje par stepeni toplije, uglavnom do 6 stepeni Celzijusa. U centralnom dijelu zemlje očekuju se veće količine padavina što će usloviti povećanje snježnog prekrivača. Vjetar u Bosni slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni, a u Hercegovini umjerena bura. U Sarajevu oblačno sa snijegom povremeno. Jutarnja temperatura oko minus 3, a najviša dnevna oko minus 1 stepen Celzijusa. Padavine će se nastaviti u utorak i srijedu, u četvrtak će znatno oslabiti, a bit će i osjetno hladnije. Osjetljiviji meteoropati ovih dana će imati izraženije tegobe poput glavobolje, nesanice i razdražljivosti. Svim ziboljupcima želimo da naredne dane provedu što ugodnije, a nadamo se iskreno da će zimske službe u našoj zemlji spremno dočekati ovu promjenu vremena. Toliko o vremenskim prilikama, ostanite i dalje uz naš program.